nisam mogao izabrat destinaciju po kojoj bih volio radit prezentaciju, pa sam zato skupio neku inspiraciju da predstavim zemlju moju Kroaciju. Ako vas zanima, dođite vidjet, 100% garantiram da će vam se svidjet. Stvarno puno lijepih gradova ima, hrvatska mjesta se sviđaju baš svima. Slavonija, Dalmacija, Gorski kotar, Lika, svugdje dobrodošla, vas si samo dođi klika. Kvarner, Opatija, ak još nisi shvatija, glavni grad Zagreb, iz kojeg je Matija. Morska voda bistra, predivno čisto, Jadransko more, prekrasne šume i zelene gore, najviši vrh Dinara, Sava, najduža rijeka, prekrasna plava, park prirode Papuk, Plitvička jezera, bilo gdje da dođeš, dobra atmosfera. To je moja Hrvatska, puna života, šarenih boja i predivnih ljepota. Nije ni bitno je li ljeto ili zima, jer kod nas je uvijek umjerena klima i što god da poželiš, Hrvatska to ima. Vrhunske pjevače, glumce, sportaše, stotine talenata, diljem lijepe naše i na svijetu nema osobe kojoj to ne paše. Ljepotu ako voliš, u Hrvatsku dođi, a ako ti se ne sviđa, onda samo prođi.